taj dolazak, po vašem mišljenju, i njegovo objašnjenje cijele situacije utjecati na to da dio, barem oporbenih klubova, promijeni svoje mišljenje, prihvati se u vašem stajalištu? Jer jučer, kada smo to doznali, nekako se stekao dojam iz izjava oporbe da na njihovu političku odluku neće i ne može utjecati ništa. Nama je u prvom interesu da hrvatski građani dobiju potpunu informaciju na temelju koje će imati svoj jasan stav i da znaju da li je ovom aktivnosti hrvatski vojnik zaštićen, da li je ovom aktivnosti Republika Hrvatska kao članica NATO-a vjerodostojna, poštovana ili se nešto drugo želi nametnuti da bi ljudi vjerovali. S druge strane, da, puno puta smo mi kao HDZ prošli preko, ja bih rekao, jako teških optužbi, pa i od dotične gospođice Orešković, koja nas je nazivala veleizdajnicima, izdajnicima, kvislinzima, premijera čak i firerom. I nema veze, ova tema za nas nije politizacija, ova tema za nas nije lomljenje preko koljena, ova tema za nas je dugoročno strateško pozicioniranje Hrvatske. Ako oporba je govorila da joj treba dodatna informacija, ako su oporbe govorili da im treba vrijeme da dobiju cjelokupnu informaciju, dakle, sjetimo se kada je odjednom, nakon pisma načelnika glavnog stožera, se pojavila informacija o takozvanoj klasificiranoj informaciji, do tada ste imali narativ predsjednika Republike Hrvatske da se načelniku glavnog stožera zabranjuje da dođe na Odbor za obranu kako se s njim ne bi politiziralo. Kada je on onemogućen da prisustvuje fizički, izašao sa svojim pismom koje ga je potpisao, onda se reklo, može načelnik glavnog stožera da dođe, ali na zatvorenu sjednicu radi klasificiranog podatka. Kada je predsjednik vlade uputio pravnoj službi NATO-a zamolbu i zahtjev da se taj podatak deklasificira, kako bi se, dakle, i posljednja neka, ja bih rekao, prepreka ili buba koja se želi staviti hrvatskim građanima i stvoriti na neki način nesigurnost i pomutnju razjasni, e onda je kolega Bauk rekao, pa da, to je predsjednik Republike već deklasificirao u svojim javnim nastupima. Dakle, imamo i taj dio tko smije, tko ne smije i na koji način se to radi. I da, nama je u interesu da sve ovo što je oporba do sada problematizirala stavimo na stol i zajedno, javno, na odboru, pred cjelokupnom javnosti, sa visokim časnicima NATO-a, sa predstavnicima Ministarstva obrane, sa predstavnicima Hrvatskog sabora, sa predstavnicima Ureda predsjednika Republike, razjasnimo i na temelju svih potpunih, relevantnih, točnih informacija možemo staviti to na glasovanje i donesemo odluku. Ja vjerujem da nakon toga, kada više ne bude bilo nikakvih upitnika iznad bilo čije glave, će se znati tko je taj tko u Hrvatskom saboru će dignuti ruku da hrvatski vojnik neće, ne može, ni pod kojim uvjetom, osim nove odluke Hrvatskog sabora, završiti bilo gdje, osim na teritoriju članica Saveza, konkretno sada u Njemačkoj, i tko je taj tko će reći da ovo njemu nije pitanje hrvatskog vojnika, hrvatske države, hrvatske opstojnosti, NATO obrambenog štita i budućnost, nego da je to njemu pitanje politizacije. Tako da idemo do kraja, spremni smo na sve, otvoreni smo na sve, pozvaćemo sve one koji su potrebni da bi dali relevantnu, stručnu informaciju koja je maknuta od politizacije i ja na kraju vjerujem da će onda svaki zastupnik na temelju tih informacija moći donijeti odluku. Dva pitanja, ako mogu vam postaviti vezano za tu poziciju u HDZ-a, možete li komentirati tezu da ste odlučili prolongirati ovu priču kako bi ona postala tema predizborne kampanje uoči predsjedničkih izbora? Evo, prvo, kolegica je bila pitala, ja vjerujem da će se sjednica odbora održati tijekom sljedećeg tjedna, bez obzira što nema zasjedanja Hrvatskog sabora, jer nam je u interesu da stavimo to što prije na dnevni red i tu se nadovezujem i na vaše pitanje, to sam u biti već odgovorio. Dakle, onaj ko je tu temu nametnuo i stavio je u kontekst predsjedničkih izbora je predsjednik Zoran Milanović, svojim dolaskom iz Vašingtona. Molim? Odgovarali HDZ-u da ta tema što duže traje sada? Pa ja vjerujem da HDZ-u prije svega odgovaraju ove teme koje imamo i ovaj tjedan u Hrvatskom saboru, a to je sve ono što donosimo vezano za zakone, vezano za povećanje plaća, vezano za povećanje minimalne plaće, vezano za isplate mirovina, dakle sve ono što je od interesa hrvatskih građana. Ovo sigurno nije tema kojom ćemo se mi baviti u predsjedničkoj kampanji, nego su
nama bitne teme koje su bitne za hrvatske građane, a ovu temu ćemo rasvijetliti do kraja. Ako možete još samo komentirati, može li se dogoditi situacija u kojoj bi se tema ENSAT-u preklopila sa temom ustavnih sudaca, s obzirom da je to još jedna točka koja u Saboru traži dvotrećinsku većinu, mogu li one na neki način jedna drugu kontaminirati, odnosno otežati? Pa mi danas imamo, evo ja sam i osobno član Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav, ispitivanja posljednja 4 kandidata za ustavne suce, time ćemo danas taj dio saslušanja završiti. Očekujem da ćemo nakon toga sastati se i ići sve one korake da donesemo odluku o ustavnim sucima na vrijeme. Nikako ne vidim korelaciju jedne i druge teme, bez obzira što je potrebna dvotrećinska većina, jer to su dvije sasvim odvojene situacije i ja vjerujem da će se svi zastupnici Hrvatskog sabora i prema jednoj i prema drugoj temi podnijeti odgovorno, a onda ćemo vidjeti kako će završiti glasovanje. Jeste li već prepoznali svoje kandidate kao HDZ koje ćete biti spremni podržati u ovom izboru ustavnih sudaca? Pa ja mogu reći da smo mi do sada u ovih 60 kandidatkinja i kandidata koji su bili, ne samo mi iz HDZ-a, nego svi članovi, odnosno svi zastupnici i zastupnice koje su sudjelovale, mogle vidjeti i osjetiti i kroz pitanja i kroz odgovore, ja bih rekao, jednu i kvalitetnu razliku između određenih kandidata. Ono što mene osobno veseli da praktički niti jedan kandidat nije razočarao. To su sve kandidati koji imaju stvarno respektabilne CV-e, imaju respektabilne karijere, da li je vezano za pravne fakultete, da li je vezano za odvjetničke urede, da li je vezano za Europsku uniju ili je vezano za upravne, građanske, kaznene odjele sudova. Imamo i dakle koji su bili na Vrhovnom sudu, Ustavnom sudu, i ono što vjerujem da ćemo svi zajedno upravo najbolje od najboljih predložiti. Nema kandidata koji bi recimo zaslužio veto HDZ-a? Pa to ćemo vidjeti, dakle tu ide taj dio razgovora, vidjet ćemo da li će biti veta sa jedne i sa druge strane, ja a priori ne bih nikome u tom smjeru trenutno išao. Da se vratimo još jedan utak na ENSAT-u, imate li već sada potvrdu da će na najavljenu sjednicu Odbora za obranu doći zamjenik glavnog tajnika NATO-a Boris Rutte i koji će to rang NATO-ih dužnosnika predstavljati misiju? Pa koliko sam ja upoznat, postoji dakle želja i volja da se visoki dužnosnici NATO-a odazovu ovoj sjednici Odbora za obranu kako bi dodatno pojasnili dakle sve činjenice. To isto tako govori i u prilog, ja bih rekao, onim tezama oporbe koji su govorili, a šta su ova dva časnika u Wiesbadenu, nije to bitno, neka se zamijeni sa drugih pet. Dakle, imamo dio oporbe koja je cijelo vrijeme išla to nekako relativizirati, šaliti se po tom pitanju i na neki način reći ljudima, nismo mi ko Hrvatska vezano za aktivnost u ovoj misiji bitni NATO. Upravo ovo demonstrira i pokazuje suprotno. Sjednica će biti otvorena, dakle vi znate da smo mi cijelo vrijeme tražili da sve sjednice Odbora za obranu po ovoj temi i ovom pitanju kao i za druge misije budu otvorene, upravo iz razloga kako bi istina mogla doprijeti do svakoga. Ali ovo što sam htio reći pokazuje da je NATO itekako stalo da Republika Hrvatska bude dio ove aktivnosti. Mi ne smijemo zaboraviti da smo već jednu grešku napravili. Dakle, 2022. u prosincu, kada nam je falilo 4 glasa za dvotrećinsku većinu vezano za EUMAM misiju, dakle Europske unije za pomoć obuci ukrajinskim vojnicima, sjetimo se onda oporbe, sjetimo se onda i crtanja meta hrvatskim građanima na čelu i svega ostaloga. Danas 24 članice Europske unije provode tu aktivnost. Recimo Toledo u Španjolskoj 6000 vojnika je obučio, Češka 4000 vojnika i tako dalje i tako dalje, Norveška, Slovenija. Da li ste vi kao mediji ili bilo tko drugi u ove dvije godine čuo da je bilo kome pala dlaka sa glave u tim zemljama? Dakle, već to pobija cjelokupan narativ i oporbe i Milanovića, šta su strašili hrvatske građane, unosili nemir i stvarali na neki način nesigurnost i strah. Prema tome, pogledajmo, saslušajmo načelnika glavnog stožera, saslušajmo visoke časnike NATO-a, usporedimo EUMAM gdje su svi praktički drugi osim nas i sve će biti jasno. Bilo je pitanje je li potvrđen dolazak zamjenika glavnog tajnika NATO-a Borisa Rugea? Pa ja vam u ovom trenutku tu informaciju ne mogu 100% potvrditi. Kao što sam rekao, vjerujem da će visoki časnici NATO-a doći. Dakle, moramo biti svjesni da
NATO koji brine o sigurnosti milijardi ljudi koje žive u njihovim članicama, će sigurno poslati nekoga dovoljno visokog ranga da pokaže ozbiljnost i trenutka i situacije, ali i važnost sudjelovanja Hrvatske u ovoj aktivnosti. Ako može još jedno samo pitanje, je li HDZ znao za slučaj uređenja kabineta Dragana Primorca i mislite li da bi ta presuda mogla štetiti njegovim šansama? Pa gledajte, ono što sam ja mogao iščitati iz medija je da je tu priča prilično jasna i prilično već prije ohoho godina bila stavljena i na dnevni red i na sve ostalo. Tako da ono što smo vidjeli u medijima je taj dio koji je praktički u cijelosti objašnjen i ja ne vidim razloga zašto bi to kolegi Primorcu u bilo kojem trenutku štetilo, dakle tu je sve razjašnjeno.